Poštovani gledatelji, dobar vam dan, pratite podnevni dnevnik. Hrvatska je ostala na korak do novog finala svjetskog prvenstva. Vatreni su u polufinalu izgubili od Argentine 3-0. Hrvatska je dobro otvorila utakmicu, ali nakon spornog 11-terca povratka nije bilo. Poslije toga Argentina je zagospodarila terenom i do kraja zabila još dva gola. Unatoč porazu, bila je to još jedna večer i još jedno veliko polufinale za pamćenje. Diljem zemlje ponovno je vladalo navijačko ludilo jer su vatrene na gradskim trgovima bodrile tisuće navijača. Hrvatska je gorjela i izgorjela. Argentina je s tri sretna pogotka ugasila vatrene snove u još jednom velikom finalu. Pokušavali smo, ali nismo uspjeli biti konkretni. Stvorili smo mi puno tih dobrih situacija, ali kad je trebalo nešto konkretizirati, nismo uspjeli. Stadionu Argentince je bodrilo oko 40.000 navijača. Uz vatrene na tribinama je ginulo oko 3.000 najvjernijih. Tužni jesmo, smo ponosni gdje smo ovako mal narod i gdje smo mi došli nakon 4 godine nakon Rusije. Užasni ponos, srce veliko ko kuća. Jako tužni, ali nismo dobro ni igrali pa nismo dobro prošli. Argentinci su bili puno bolji. Biće i depresija u hrvatskoj javnosti da ovo nije to, da nismo kružili prave igre, a to ni u kom slučaju ne smijemo reći. U Hrvatskoj na prepunim trgovima pomiješaj tuga i ponos. U Zagrebu, unatoč porazu, bakljada, pjesma, vatromet. A samo suze danas, ma jutra imamo. Samo suze danas. Dužan sam do Boga, Bog pošalje do demona da nam sudi. Žao sam se dužan, nema šta kast. Svi smo se nadali, pogotovo nakon svega s Brazilom. Da nismo napravili nikakvu šansu, nažalost ovoga, bili su bolji. Vatreno je bilo i na prepunom riječkom korzu. Dali su sve od sebe, ipak postoji suza u očima, ali i dalje smo ponosni. Odlično, svaka čast. Nekad jednostavno treba imati sportske sreće. Kad igraju vatreni, polarna hladnoća za Osječane nije problem. Ovo nam je bila najlošija sigurno na prvenstvu, ali mislim da smo kao napravili naciju ponosno mi to. U gradu heroju legendarni Voro Toranj svijetlio je za vatrene. Ulice i kafići prepuni navijača. Ova ekipa je zaslužila da cijeli respekt, dva polufinala u dva prvenstva, više su svi očekivali. Još jednu veliku pobjedu sanjaju i Zadar. Ne znamo što ćemo dalje, ali izgubili smo, eto. Što ćemo drugo reći? Ipak smo među 4 najbolje, tako da. U svijetu. Bar nešto. Da, možda i 3. Kako god, svi smo ponosne. Baš kao i Šibenik, u kojem su navijači okupirali gradski trg. Malo smo tuđi, rezignirani, ali idemo na teče misto 3-0, je tako je kako je. Nismo odigali kako je, najbolje znamo. I Pula je bila na nogama. Mi smo svi ponosni na njih, jer do polufinala doće ovako, stvarno. Bili su bolji, ali ne damo se, idemo po treće mjesto. Žele Hrvatska! Gorio je i sjever Hrvatske. Varaždinci su vjerovali da je čudo moguće. Bitka nije završena. Dakle, mi smo tu, ekipa je tu. I navijamo. Do kraja pobjedit ćemo. Tu kiša, a prokurative prepune. A nekako na početku su nam odmah otrpali ta 2-3 gola u prvo polovremeno i paranje i morali sve i... U subotu vatreni igraju za brončanu medalju, Hrvatska se nada velikom slavlju, trgovi će opet biti puni.